Klinika je vrlo važan partner u brandiranju Pule kao studentskog grada. Mi, kao što znate, ulažemo zajedno sa županijom i sa ministarstvom značajna sredstva upravo u razvoju cijele infrastrukture kako bi grad mogao poprimiti što veći broj studenata. Pa evo i ova prilika da se i grad Pula kao grad domaćin obrati svim studentima potencijalnim da izvrše upis, da dođu u Pulu. Pula je spremna i može primiti još veći broj studenata. Pa od novih programa krenut će vjerojatno jedan, to je kratki studij politehnike dvogodišnji, a onaj sljedeći za koji mislimo da će privući studente je informatičke tehnologije u industriji i nažalost neće biti spreman za ovu godinu, ali hoće za onu iduću sljedeću školsku godinu. Pravo studenti koji ovdje uče, studiraju, brzo pronalaze put u gospodarstvu, što je dokazano i što se može vidjeti. Zašto je tome tako? Zato jer se ovdje uče primjenjiva znanja u gospodarstvu s jedne strane, a s druge strane, što je posebno važno, uče najsuvremenije metode koje imaju direktnu primjenu na tržištu. Ono što u budućnosti još nas, da tako kažem, očekuje, je još veće umrežavanje gospodarstva s jedne strane, znanstveno-istraživačkih institucija i visokog školstva, napraviti tu jedan trokut kako bi onda cijela Istra bila konkurentnija na globalnom gospodarskom planu. Politehnika je već od prvog dana shvatila da treba koncipirati jedan program koji čini kompletnu ličnost kada se jedan stručnjak pojavi na tržištu. To znači da mora imati kompetentna tehnička znanja iz poslovne ekonomike, menadžmenta i informatike. Prema tome, treba razvijati takozvana tvrda stručna znanja i takozvana meka znanja ili emocionalnu inteligenciju. Bez toga danas je nemoguće zamisliti rad u timovima, a uspješni timovi danas jedino uspijevaju. Trebalo bi otvoriti jednu temu zašto se premalo ulaže u obrazovanje. Svi kažu nema novaca. Pa upravo kada je kriza se najviše ulaže u znanje i ono što je najvažnije, treba iskoristiti vlastiti potencijal znanja, talenata i iskustva vlastitih ljudi. Naši su projekti pokazali da takav pristup kad stavite u srž rješavanja problema, najbolje rezultate donose upravo takve metode. A to ćemo danas na predavanju i pokazati.